Govorite. Dečki, danas imamo važne vijesti na europskom tržištu Lindan Selahi. Veznjak za kojeg se spekuliralo da će pojačati Dinamo. Čini se da ima otvorenu budućnost prema posljednjim informacijama. Igračev agent se predomislio oko transfera, navodeći da je Selahi vrhunski igrač i zaslužuje još relevantniju ulogu u sljedećem odredištu. Jesu li pregovori s Dinamom zahladili? Donosimo sve detalje i moguće obrate. Ostavite like, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvonče kako biste pratili sve o nogometnoj tržnici. Učinimo to. Tko je Lindan Selahi? Lindan Selahi, 24 godine, albanski je vezni igrač koji se istaknuo vizijom igre, kvalitetnim dodavanjima i snažnom obrambenom prisutnošću u veznom redu. Trenutno igra za SC Heerenveen, gdje se profilirao kao važan dio momčadi. S karakteristikama koje ga čine svestranim igračem, Selahi je sposoban igrati na poziciji obrambenog veznog igrača ili kao tranzicijski vezni igrač, pridonoseći i u obrani i u napadu. Nije iznenađenje da je privukao pozornost klubova poput Dinama, koji žele pojačati svoju momčad za natjecanje na visokoj razini. Pregovori s Dinamom. Posljednjih dana činilo se da je Dinamo u prednosti za Selahija. Klub ga je vidio kao idealno pojačanje za kvalitetu i stabilnost u veznom redu. Razgovori su napredovali i činilo se da je pitanje vremena kada će posao biti sklopljen. Međutim, situacija se drastično promijenila kada je Selahijev agent dao nedavne izjave, bacajući sumnju na ishod ovih pregovora. Prema njegovim riječima, Selahi je vrhunski igrač i treba mu ambiciozan projekt koji odražava njegov potencijal zašto se agent predomislio. Postoji nekoliko razloga koji su mogli navesti Selahijeva agenta da preispita situaciju. Dinamov manjak ambicija, možda sportski projekt koji je Dinamo predstavio nije uvjerio igrača i njegov stožer. Ako klub nije ponudio jamstva natjecanja za naslove ili igranje u europskim natjecanjima, to je možda prevagnulo pri odluci. Interes drugih klubova kada je igrač cijenjen na tržištu, uobičajeno je da se novi prijedlozi pojave u zadnji čas. Agent možda istražuje druge atraktivnije mogućnosti, kako financijski tako i sportski. Vrednovanje igrača izjavom da je Selahiju vrhunski igrač. Agent također signalizira da bi sportaš mogao vrijediti više od onoga što je u početku ispregovarano, kako u smislu plaće tako i u pogledu utjecaja na momčad. Što se sada može dogoditi? S obzirom da je Dinamo očito izašao iz trke ili se suočava s poteškoćama u pregovorima, Selahi bi mogao završiti privlačenjem drugih zainteresiranih klubova. Momčadi iz konkurentnih liga, poput Serija A ili La Lige, mogle bi iskoristiti priliku i pokušati ga potpisati. S druge strane, Dinamo bi ipak mogao pokušati preokrenuti situaciju, iznijeti ambiciozni prijedlog ili prilagoditi uvjete ugovora kako bi uvjerio igrača da zaključi posao. Kakva budućnost nosi Selahija? Bez obzira na ishod ove sapunice, jedno je sigurno. Lindan Selahi je u usponu na tržištu. Njegova kvaliteta i svestranost u veznom redu čine ga zanimljivom metom za klubove koji žele pojačati svoje momčadi s mladim, ali već iskusnim igračem. Ostaje za vidjeti koji će biti sljedeći korak igrača i hoće li ga Dinamo uspjeti uvjeriti ili ćemo Selahija uskoro vidjeti negdje drugdje. Zatvaranje, interakcija. Pa, dečki, što mislite o ovoj situaciji? Treba li Lindan Selahi prihvatiti Dinamov prijedlog ili tražiti veći projekt? Za koju momčad mislite da bi on bio dobar angažman? Ostavite svoje mišljenje u komentarima. Ostavite like, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvono kako ne biste propustili ni jednu novost s nogometne tržnice. Hvala na slušanju i vidimo se sljedeći put.